Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti mreže TV Split. U Hrvatskoj se trenutno odmara više od 40.000 gosti, od čega 12.000 domaćih, a u najavi je i dolazak još 90.000 stranaca. Mnogi su hoteli otvorili svoja vrata i zjape prazni. Rijetki od njih govore javno o situaciji u kojoj se nalaze. Naša ekipa je posjetila jedan od splitskih novije gradnje. Ako se povoljna epidemiološka situacija nastavi, Hrvatska bi mogla ostvariti i bolje rezultate nego što se procjenjuje. Turistički promet u ključnom ljetnom dijelu sezone će ukazati na potrebu eventualnih novih mjera za očuvanje radnih mjesta i oporavak turizma. Što očekuju, čemu se nadaju, a od čega strepe, provjerili smo u jednom od popularnih splitskih hotela. Trenutno stanje je tužno. Tužno, najave trenutno su jako loše i dosta pesimistične, a mi radimo uglavnom sa domaćim gostima i to je ono s čim smo krenili sad nakon COVID-a, nakon ovog zatvaranja svega skupa, i otvorili smo sa domaćim gostima i okrenuli smo se kompletno biznis gostima i nastojimo iz toga pokušati izvući od sezone što se može izvući. Biznis klasa gostiju inače je vjerna klijentela u svijetu hotelijerstva, što olakšava i onako tešku situaciju s kojom su turistički djelatnici trenutno suočeni. To su gosti koji u principu već dolaze kod nas 2-3 godine od momenta od kad smo otvorili, i također ima i dosta novih tvrtki, uglavnom dosta ih dolazi, ima ih iz Slovenije, tako da imam nešto Austrijanaca i domaći gosti, uglavnom korporativni gosti Zagreba koji imaju tvrtke i koji moraju doći u Split i obavljati nekakve poslove. Trenutno stanje neusporedivo s prošlosezonskim. Prošlu sezonu u ovom vremenu, početkom 6. mjeseca, a mogu reći to tako da smo padali s nogu već od posla. Najave u siječnju 2020. konkretno samo kod nas su bile 85% popunjenosti na bazi godine. Imali smo fantastičnu popunjenost i nadali smo se, pa recimo, jedno daleko najboljoj sezoni koja je trebala doći. Od siječnja do ožujka, nažalost, je 95% rezervacija otkazano i sad de facto krećemo svi s početka. Kriza uzrokovana pandemijom koronavirusa, osim na poslovanje ovog hotela, odrazila se i na radni kadar. Konkretno u hotelu je radilo 24 djelatnika. U ovom trenutku smo se smanjili na minimalnih 13 da bi mogli funkcionirati, jer usluga, neovisno o situaciji i cijeni, mora uvijek biti na visokom nivou. Da li se to radi o sobaricama, da li se radi o konobarima, ili se radi o hrani i kuhinji, apsolutno sve mora biti na nivou kao da je puna sezona. I nastojimo raditi, maksimalno 24 sata, da su sva tri odjela, četiri pokrivena, da barem tu pokušamo tim gostima koji sad dolaze dati maksimalnu uslugu. A za maksimalnu uslugu zaslužan je i šef kuhinje, koji nam otkriva da je koronavirus utjecao i na same ni. Pa velike su razlike, prije svega u potražnji. Cijene su korigirane prema domaćim gostima. Više se izbacuju gotova jela, cijeli grad se tome okrenja, jer domaći gost lakše plaća te stvari nego neki skupi a la carte meni. Evo, što ovdje možemo vidjeti, što pripremate? Pa ovo, evo, kako je zaladilo, malo počela nam je kiša padat, jedan teleći rižot, klasični dalmatinski. Uz ovo tradicionalno dalmatinsko jelo, na jelovniku se mogu pronaći i drugi autohtoni specijaliteti. Gulaši, hobotnice, kokoši, tinguli, jela koja svi znamo, jela koja jedemo doma. Iako još uvijek previše nepoznanica u turističkom sektoru, napore vlade hvale. Ne možemo sad u ovom trenutku apsolutno ništa. Ništa znat, vlada se trudi, ljudi koji rade u ministarstvima se trude, po turističkim zajednicama da se sve to skupa pokrene, ali mislim da će vrijeme tek koje dolazi nam pokazati po nekakvoj najavi za 15.7. mislim da bi tek mogli imati nekakvu sliku koliko će se sezone uspjeti izvući. Ja se nadam da hoće, s avioprevozom kad krene, ali za sada, inače poznata srpanska rupa, je sama po sebi bila i prije, a kamoli sad. Tako da mislim da prije 15.7. nećemo moći imati nikakve rezultate, bar u razgovoru sa kolegama, s obzirom da mi svi zajedno komuniciramo,
Ovo bi mogla biti dobra prilika za promjenu paradigme kod hrvatskog turizma. Da Hrvatska konačno shvati da se turizam ne dešava, nego da se turizam treba raditi. Nama, po mom iskustvu, a radim dugi niz godina u ovoj branši, mislim da nam se konstantno turizam događa i da smo nekako sve prihvatili zdravo za gotovo. Imamo sve što imamo i to je to. Turizmu se treba raditi, u turizmu se treba boriti, u turizmu treba se zaista dobro napregniti i svi segmenti moraju biti zadovoljeni da bi taj turizam bio onako kako treba biti. A to se odnosi na ulaganje u kvalitetan kadar koji je nositelj turističkog sektora što ovaj hotel i radi, zaključuje Begović. Ono što im je do sada bio nedostatak, Kaštela bi mogla pretvoriti u svoju prednost u predstojećoj turističkoj sezoni. Naime, čak 90% ukupnog smještajnog kapaciteta u gradu otpada na privatni smještaj, a takva vrsta turističke usluge ove godine mogla bi imati prednost ispred hotelskog smještaja. Dosadašnji minus ove godine Kaštelani bi mogli pretvoriti u plus. Optimistična je direktorica tamošnje turističke zajednice Nada Mašić, koja smatra kako bi upravo veliki broj smještajnog kapaciteta u privatnom sektoru uz pozamašni broj plaža mogli postati pogodnost za goste ove turističke sezone. Pa ja mogu reći da tako zapravo i cijelo vrijeme govorim da su Kaštela na jedan način u prednosti možda pred drugim destinacijama. Zašto? Ono što je prije prošle godine bila naš minus, ove godine čini mi se plus. Naime, Kaštela imaju više od 90% smještajnih kapaciteta u privatnom smještaju. Dakle, radi se o kućama, apartmanima, o lokacijama gdje naši gosti mogu držati distancu. Kaštela imaju 27 registriranih plaža. U Kaštelima ima puno gostiju i kad je bila velika sezona, naravno, i veliki broj gostiju, ali nikad nije takva gužva na plažama, pogotovo ove godine neće biti, za očekivati je da se neće moći držati distanca. Na ruku kaštelanskog turizma ide i bogato zaleđe koje gostima otvara niz mogućnosti za aktivni turizam. Kozjak, Malačka, Kaštelanska zagora, dakle, izvrsnu mogućnost i za pješačenje i za bicikliranje, dakle, za sve nekakve aktivnosti gdje ljudi mogu držati distancu. Tu je naravno i Marina Kaštela koja opet ima svoju jednu ponudu i definitivno ljudi kad uzmu čarter mogu biti na neki način odvojeni od nekih drugih i čini mi se da će to biti ove godine kaštelanska prednost. A razlog za optimizam dodatno ulijevaju rezervacije kod iznajmljivača privatnog smještaja visoke kategorije. Čini mi se da već sad kraj 6. mjeseca idu nove rezervacije, posebno u naš privatni smještaj, a gosti u većem dijelu nisu niti otkazivali 7., 8., 9. i dalje mjesece u očekivanju zapravo razvoja situacije u svojim domicilnim zemljama. Kod hoteljera je malo kompleksnija situacija i kompliciranija, ali se isto nadam da će se nešto događati. Broj manifestacija u ljetnim mjesecima kojima je turistička zajednica suorganizator biti će ipak u nešto manjem obimu nego ranijih godina. Dani Miljenka i Dobrile će biti samo 3 dana, prijašnjih godina je to bilo puno bogatije i duže i sadržajno i u broju dana. Što se tiče arija i dueta, i ove godine idu arije i dueti, jer to je ono što možemo napraviti kvalitetno, isto tako i boje džedza. To će sve ići, kažem kao i Miljenko i Dobrila, dani tradicije planirani za kraj 6. mjeseca, trajeće samo jedan dan. U Kaštelima će se ovog ljeta u suradnji s gradom i brojnim udrugama organizirati 30 kulturno-zabavnih manifestacija. Do sada ih je u ljetnim mjesecima bilo i do 100. Iako je epidemiološka slika povoljna te je stožer civilne zaštite dozvolio otvaranje ugostiteljskih objekata, vlasnici nekih restorana u Dalmaciji još uvijek nisu otvorili svoja vrata. Moguće je da ih ove godine ni ne otvore. Unatoč tomu što u Dalmaciji ne bilježimo novo oboljelo od koronavirusa, ljudi baš i ne hrle u velika društva niti izlaze po restoranima i kafićima. Ugostitelji su i dalje u velikom problemu te iz ove krize pokušavaju izaći što je brže i bolje moguće. Situacija na terenu je i dalje poprilično problematična, još uvijek nemamo dovoljan priliv gostiju, još uvijek neki ugostitelji uopće razmišljaju o otvaranju svojih objekata, mi ih ovim putem želimo pozvati u što većem broju, ponuditi im nekakva naša rješenja s kojima smo išli prema gradu, kojima idemo prema državi kao nekakve mjere ublažavanja ove gospodarske teške situacije.
Grad Split je upravo objavio poziv za dodjelu jednokratne pomoći u iznosu od 4000 kuna po svakoj novozaposlenoj osobi za prijam u radni odnos punim radnim vremenom, uz obvezu zadržavanja novozaposlene osobe u minimalnom trajanju od 4 mjeseca. Pravo na nju ostvaruju obrti, trgovačka društva i subjekti koji obavljaju djelatnost slobodnih zanimanja, koji su definirani kao mikro, mala i srednja poduzeća registrirana na području grada Splita. Ovakve, kao i sve druge korisne informacije neophodne za opstanak, ugostitelji mogu dobiti u svojoj krovnoj udruzi. Pozovemo ugostitelje u što većem broju da nam se pridruže, tako da budu pravovremeno obaviješteni o svim izmjenama, promjenama, mjerama i da nekako potaknemo pozitivan poslovni duh da se izborimo svi skupa u ovoj situaciji i da ako Bog da doživimo svi iduću zimu. Iako smo granice otvorili prema 10 zemalja koje su nam tradicionalno emitivna tržišta, promet je još uvijek mali. Ljudi baš i nisu odmah pohrlili u Hrvatsku, u Dalmaciju. Brojke koje smo imali prije i ovo što imamo sad ne možete ni primijetiti da uopće itko došao, jer to nisu brojke na koje smo mi navikli. Ali dolaze i mora vam biti jasno da ako se granice vanjske otvore 15.6. da treba ljudima vremena dok se to ponovno uhoda, i kad se uhoda taj srpanj i kolovoz i kad to budu veće brojke, to opet neće biti brojke koje su bile. Neće biti moguće. Mi smo zadnjih godina radili jako puno sa prekomorskim zemljama, sa Amerikom, sa Dalekim istokom, to će sad sve biti u puno manjem broju. Kako bi spasili što se spasiti da, odnosno kako bi se prilagodili platežnoj moći domaćeg stanovništva i gostiju ili gostiju iz Bosne i Hercegovine koje prve očekujemo, ugostitelji su bili primorani sniziti cijene svojih usluga. Ali morate znati da naši gosti koji su tu, pogotovo lokalno stanovništvo, također živi od turizma. Tako da koliko god vi budete išli sa cijenama dole, ako ljudi nemaju od čega živjeti jer se isto tako bave turizmom, neće biti dostatno. A opet s druge strane ne možete ići skroz nisko jer nisu se ni cijene dobavljača nešto puno izmijenile. Država će zaposlenima u turizmu isplatiti potporu i za lipanj. To je za sada jedina informacija o nacionalnim izdvajanjima za očuvanje radnih mjesta. Gledat će se promet u svibnju i jedino što je, jedina informacija da radimo na tome da se to produži još kroz srpanj i kolovoz, ali tu smo nekako realnog stava što bi tu mogli očekivati. Ugostiteljima ostaje jedino nadati se kako će se ostvariti prognoze ekonomskih analitičara te kako će nam gosti masovnije započeti pristizati u srpnju i kolovozu. Možda bude dovoljno za toliko željeno preživljavanje do zime. Kriza uzrokovana koronavirusom snažno je pogodila i vinogradarsko-vinski sektor, stoga je Hrvatska gospodarska komora resornom ministarstvu poljoprivrede predložila izmjene nacionalnog programa pomoći sektoru vina, takozvane vinske omotnice. Likvidnost vinara i vinogradara ubrzano slabi, što dovodi u pitanje financiranje tekuće proizvodnje vina i grožđa te otkup grožđa berbe 2020. od kooperanata. Anketa koju je provela Hrvatska gospodarska komora u sklopu svog udruženja vinarstva pokazuje da je trenutačno problematičan plasman 50 do 60% zaliha vina, a za prvih 6 mjeseci očekuje se pad prodaje i do 80%. Mi smo već i komunicirali još u 3. mjesecu o potencijalnim problemima vezana za vinare i cijelu vinsku industriju, naime kako je nedostatak turizma očekivani, naši vinari su doista u velikom problemu, tako da mi ih nastojimo na nekakav način dati sugestiju na koji način mogu sa svojim viškom vina sada krenuti. Komora je predložila da se najveći dio od 43 milijuna kuna potpora usmjeri na smanjenje zaliha kroz destilaciju viškova vina uz potporu od 5 kuna po litri na bazi od 11% alkohola. Minimalna prijava za destilaciju bila bi 5000 litara, maksimalna do 30% zaliha. Ostatak bi se koristio za krizno skladištenje. Mi podržavamo taj projekt i vjerujemo da će kroz te mjere putem Ministarstva poljoprivrede se doista naši vinari nažalost morati okrenuti prema tome. I dok vinari imaju velikih problema, uljarima je nešto lakše, iako i oni trpe posljedice korona krize koje je ostavila na tržište. Situacija sa uljima je takva da mi u ovom trenutku smo doista veliki uvoznici ulja, tako da će, vjerujem, naši poljoprivrednici koji se bave maslinovim uljem moći prodati svoje izuzetno kvalitetna maslinova ulja, koja su i cjenovno veća nego što su strana, ali su daleko, daleko bolja i kvalitetnija. Zahvaljujući dobroj epidemiološkoj slici, Hrvatska je otvorila granice, a hoteli, restorani i ostali ugostiteljski objekti otvorili su svoja vrata gostima.
ali doista to je još uvijek je to u jednoj startnoj poziciji gdje se očekuje koliko, barem nekakav dio samih turista, nažalost nije to veliki broj, ali evo nekakve rezervacije se stidljivo događaju, evo i znamo da su otvorene, prema 10 država smo otvoreni, očekujemo i za 15.6. da vidimo što će biti sa ostalim državama koji nisu van Evropske unije, a obzirom da je nama tu Bosna i Hercegovina izuzetno blizu, očekujemo barem vikend goste u ovom trenutku, a što se tiče stranaca, evo i avioni stidljivo dolaze, to je daleko, daleko od onoga što je bilo prošlih godina, ali evo, nekakvi pomaci će doći i vjerujemo da ćemo 7. i 8. mjesec imati osjećaj nekakve sezone. Hoćemo se mi oporaviti od ovoga, što vi mislite? Pa naravno da se hoćemo oporaviti, to uopće nije upitno, da ćemo se oporaviti sljedeće godine. Ja upravo vidio da ćemo možda biti nekih 20 ili 25% manji nego ako govorimo o turizmu i sada u odnosu na 2019. godinu, a u segmentima drugog gospodarstva, evo sad i dobivamo, očekujemo konkretne podatke vezano za pomoć koja bi Republika Hrvatska dobila od strane Europske unije, tih 10 milijardi eura plus minus, u koji način će se to okrenuti. Ovo je jedna pandemija koja je u cijelom svijetu, tako da vjerujem da ćemo, kao što smo brzo ušli u ovu jednu situaciju, tako se jednako brzo i vratiti. Iz Hrvatske gospodarske komore poručuju kako je situacija u Hrvatskoj bolja u odnosu na veći dio Europske unije, no za neka povoljnija gospodarska kretanja u Hrvatskoj potrebno je poboljšanje epidemiološke situacije i u ostatku Europe. Splitski studentski centar uspješno hvata korak sa zahtjevnim vremenima u kojim živimo i po najboljim europskim standardima. Tako će studenti jednim klikom moći rješavati sve poteškoće, a uskoro na svjetlo dana izlazi i nova aplikacija. Splitski studenti ponovno inoviraju. Sve kvarove i probleme koje zateknu u svojim studentskim sobama, na fakultetima ili u menzama, moći će prijaviti preko aplikacije koju je izradio studentski centar. Nije to sve. Ubrzo će biti dostupna i zanimljiva aplikacija pomoću koje će se moći rezervirati sportski teren i drugi sadržaj. Što je zapravo ova dva mjeseca učenja na daljinu zapravo donijelo dobro studentima, ne samo u Splitu, nego studentima u cijeloj našoj državi? A to učenje na daljinu nas je na neki način primoralo da sve mogućnosti učenja na daljinu, od prezentacija, vježbi, seminara, nastojimo prilagoditi našim studentima koji nisu mogli dolaziti u prostore sveučilišta. Ono što bi nam zasigurno trebalo, kad pogledate po protokolu, 2 do 3 godine, da bismo napravili jedan studij na daljinu, kao što su moderni studiji u svijetu, mi smo to napravili kroz kratko vrijeme. Ovakvi uspjesi studenata rezultat su dugogodišnje kvalitetne edukacije nastavničkog i studentskog kadra. Da budu upravo na razini ovoga što ste vi upravo sada kazali, a to je da sa klikom možete zapravo dobiti sve i biti obaviješteni kada dođete, koje je slobodno mjesto itd. I upravo u tom pogledu ja moram pohvaliti naš studentski zbor, jednog našeg kolegu studenta koji se dosjetio, student Damjanović, i onda smo riješili ove vizire za vrijeme COVID krize, to ću tako kazati. I vidite koliko zapravo jaka inventivnost naših studenata. Slaven Damjanović je primijenio ideju po uzoru na druge europske države. U samom početku cijele pandemije i blokade, ljudi su pokušali unijeti dašak svoje inovativnosti pa su dizajnirali vizire koji se, dio njih se printa na 3D printerima, dakle mi smo na 3D printerima printali nosače vizira i sklapali smo ih. A dakle, nakon što sam došao na samu ideju, komunicirao sam Hrvatski studentski zbor, Marija Podruga i još neke ljude. Podijelili smo to na društvenim mrežama i doslovno u 2-3 dana javilo nam se par tisuća ljudi. Često se postavlja nesuvislo pitanje, treba li imati vjeru u našu mladost, kazao je rektor. Pa u koga ćemo imati ako ne u našu mladost? I upravo u dogovorima, u njihovim osobnim angažmanom, radili su se viziri. Poslije u dogovoru sa AD Plastikom realizirano je 50 tisuća vizira za potrebe, pa mogu tako kazati, kriznog stožera naše države.
Ovakvi uspjesi splitskih studenata ulijevaju nadu u svjetliju budućnost unatoč nepredvidivim vremenima u kojima se nalazimo, zaključio je u pozitivnom tonu rektor Ljutić. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima mreže TV Split za danas. U nastavku doznajte kako nas vrijeme očekuje sutra. Lijepi vam pozdrav.